a cijela se Hrvatska digla na noge kako bi pomogla stanovnicima poplavljenih područja. Prikuplja se sve što treba, od hrane do higijenskih potrepština. Pomoć se šalje i Bosni i Hercegovini i Srbiji, najteže onima koji su morali napustiti vlastite domove. Manda Babić iz Gunje smještena je u sportskoj dvorani u Cerni. Dobila je hranu i odjeću. Živu glavu je spasila, u svojem selu ostavila je sve što je imala. Tu su moje dvoje djece, ima muž, on je u Njemcima. Kasnije naknadno je otišao. Mi smo jučer malo prije došli, oko pola tri krenuli, a on je noćas i tamo je završio. Za koga nije bilo mjesta u prihvatnom centru, primili su ga Cernjani u svoje kuće. U domu Stanka Pavlovića je 30 ljudi. Jučer u popodnevnim satima dobili smo od naših prijatelja iz Gunje, nalazi se kod nas više obitelji. Poplava stoljeća ujedinila je Hrvatsku. Pomoć se prikuplja na sve strane. U Zagrebu je Ministarstvo socijalne politike i mladih otvorilo vrata. U Savskoj ulici prikupljaju se hrana u konzervama, kašice za bebe, pelene, voda, deke, sredstva za higijenu i lijekovi protiv bolova. Rasplakala sam se stvarno, žao mi tih ljudi kojima nema ko pomoći. Ako mogu nekako bilo što napraviti, napravit ću to, tako da nije mi žao ništa. Ovo danas ide u Županju, a sve što treba u nesrećenima i dalje će se ovdje prikupljati. Sve je otvoreno i mogu i tijekom noći donositi stvari ovamo i ono što se prikupi do sutra vidjet ćemo u toku dana ide na drugu lokaciju u Slavoniji. Od sjevera do juga kuca humanitarno srce. Na nogama su i svi lipički i pakrački vatrogasci. U petak su spašavali ljude kad je na Lipik udario vodeni val. Sada im pomažu čistiti nered. Moramo pomoći ljudima, oprati ceste, oprati podrume, ispumpati bunare, podrume, kuće, prilaze, vratiti u normalu život, ako možemo. Ugroženima treba i novac. Donirati se može putem internetske stranice Crvenog križa, uplatom na račun ili pozivom na donatorski telefon. Jedna hrvatska banka darovala je 2 milijuna kuna. Hrvatski građani ne pomažu samo svojoj Slavoniji i Posavini, nego i Srbiji i Bosni i Hercegovini. Put Orašija iz Osijeka su otišla vozila s potrepštinama. Strah me. Tamo imam tetku, ne znam, 78 godina. Ujak mi je tamo, 80 godina. Oni niko neće vani svoje kuća. To su velike kuće, oni se penju samo na katove. Humanitarci iz cijele regije organiziraju se i na društvenim mrežama. Na Twitteru građani BiH hvale Hrvatsku zbog pomoći, a Srbi pišu: hvala vam Hrvati.